Eto, samo malo se vratimo, spomenuli ste tu temu, ali je ono neobično stvar što je premijer dopustio da ga ta priča, a bilo izvanredno zadnje zasjedanje potekla, dočeka ponovno na jesenskom sada zasjedanju. Pa nije mi, uopće mi nije neobično, ja sam i rekao u jednom intervju koji sam davao, dakle, ili je nesposoban, ili je ucijenjen. Ne postoji osoba na ovom svijetu koja će dopustiti da je čistu pravu gaze, a da može reagirati i može riješiti problem. Da je gaze, a da ništa ne napravi. Vrlo je jednostavno. Ja ne mislim, zbog svega onoga što je on napravio, pogotovo u svojoj stranci, zadnjih 6-7 godina, da je on nesposoban. On je itekako u svojoj stranci sposoban. On je nesposoban, upravo zbog toga na razini upravljanja vladom. Jer on ne može raditi u vladi onako kako bi on htio, nego onako kako stranka kaže, zato da može sve podmiriti u svojoj stranci. Ja mislim da jest ucijenjen. Jer ne postoji za mene normalna osoba koja bi to dopustila na takvome mjestu. I to je očito glavni razlog zbog čega će Barbarić i dalje ostati na mjestu glavnom HEP-a i zbog čega oni ništa u ovom trenutku ne rade. Hoće li oni u konačnici se igrati svojih stranačkih igara pa će ga oni sami u međuvremenu tamo isključiti? Mi smo, nažalost, taoci. I svi građani su taoci jedne stranke i njezinih privatnih interesa, a ne interesa države. E to je uzorak koji vam se vidi zadnjih 7 godina.